Dobroveče, evo opet javljamo se iz kampa. Današnji dan je već završio, današnji dan prvi je završio. I sada će nešto mentorica te Ivan reći šta smo danas radili i kakvi su dojmovi nakon promatranja. Može. Večera smo promatrali ljetni trokut, veliki i mali medvjed, znači cirkumpolarna zvijezda, te smo laserom pokazivali zvijezda Herkula, sjeverne krune i škorpiona, te planet Saturn. Moji dojmovi su danas bili odlični. Jedino što nas je konj otjerao sa mjesta promatranja, tako da je odgođeno do kasnije. Evo, dame i gospod, to je sve za danas. Sutra se vidimo u drugo vrijeme i na drugom mjestu. To je laku noć. Žiro s hladnim vodom. To je etno selo. Nikola, to je hladno tebi. Da. Da. Što je ovo? Čio papir? To je naša napad. Gdje ti je ovo?